pitanju karcinom dojke, mislim da neki trend ili osnovni pravac ide u jednom dijelu ka tome da optimiziramo intenzitet terapije, dakle da pacijentima koji ne moraju dobivati često toksične i vrlo teško podnošljive terapije ne dajemo iste, a s druge strane intenzifikacijom neke podgrupe pacijenata da onima kojima je to zaista potrebno pružimo najefikasniju moguću terapiju. Kao što možete primijetiti, dakle, od prve moje rečenice, ono što je vrlo danas u onkologiji se zove personalizacija. Dakle, mi se trudimo da svaki tumor analiziramo i definiramo zasebno, kao što je zaseban i njegov nositelj, odnosno žena ili čovjek koji ga imaju, tako da bi drugi pravac u istraživanju današnjoj modernoj onkologiji bio u kontekstu te personalizirane medicine. Mi danas znamo da karcinom dojke nije jedno oboljenje i mi ih na toj nekoj molekularnoj razini po prvi puta u medicini definiramo 8, 9, 10, 12 čak različitih podgrupa koji su totalno različite bolesti, koji imaju totalno različitu prognozu i ono što je za naše pacijente koji se totalno različito liječe. Dakle, da rezimiram, sva ta istraživanja idu u pravcu definiranja svih onih osobitosti i specifičnosti koje bi neka maligna bolest, u ovom slučaju karcinom dojke, trebala imati i koje bi je razlikovale od zdravih okoliša u kojima one obitavaju. Kad prepoznamo takvu vrstu specifičnosti, onda, zahvaljujući današnjoj iznimnoj tehnologiji, vrlo brzo pronalazimo i lijek i svjedoci smo niza velikih uspjeha i fenomenalnih izvrsnih rezultata i u metastatskom miljeu i u adjuvantnom liječenju kad je u pitanju karcinom dojke. Suradnju liječnika i pacijenata u ovom trenutku definiram kao izvanrednu. Ja moram iskoristiti ovu priliku da odam veliko priznanje svim udruženjima pacijenata oboljelih od malignih bolesti koji ovih dana pokreću jednu široko društvenu akciju da konačno izbore onu poziciju koju zaista zaslužuju i da proširenjem liste lijekova i načina kako te pacijente možemo liječiti zaista budemo dio Europe, a ne samo deklarativno što se vrlo često dešava. Dakle, te grupe pacijenata, pogotovo žene oboljele od karcinoma dojke, su uradile nešto što je prije njih u Bosni i Hercegovini bilo nezamislivo. One su javno progovorile o svojoj bolesti, počele dijeliti s nama vrlo pozitivne kampanje u kojemu su polučile izvanredne rezultate. Imale su tu i podršku od naših profesionalnih udruženja kao što je Udruženje onkologa u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da je to rezultiralo generalno govoreći boljom pozicijom za žene u društvu, ne samo u tom socijalnom, nego rekao bi čak i u političkom, pa ako hoćete i u ekonomskom kontekstu. S druge strane, nama je omogućilo nešto što je nemjerljivo važno u našem poslu, dakle taj neki osjećaj da radimo dobar posao i da smo zajedno sa ljudima, odnosno ženama radi kojih smo tu i radi kojih radimo to što radimo, idemo prema zajedničkom pravcu, a to je poboljšanje kvalitete usluge i njege oboljelih od malignih bolesti, u ovom slučaju od karcinoma dojke, i približavanje naših standarda standardima neke moderne zapadne Europe ili generalno zapadnog svijeta, u čemu smo, rekao bi, sve uspješni i uspješni. To je jako dobro, jako važno pitanje. Napori koji se ulažu su također definirani u programu Evropske unije za dijagnosticiranje i liječenje malignih bolesti. Jedan od 8 globalno govoreći glavnih ciljeva te kampanje jeste ujednačavanje prava na optimalno liječenje i nešto što se zove dostupnost svim lijekovima. Nažalost, ta agenda u političkim krugovima zemlje u kojoj mi živimo nije našla skoro na nikakav odjek. Ja podsjećam, to je jedan od strateških primarnih ciljeva Evropske unije kao političke organizacije u narednih 15 godina. Za te projekte Evropska unija odvojila 18 milijardi eura
i mi smo indirektno s suradnjom sa različitim centrima Slovenije, Italije i Austriji dio nekih od tih projekata kao klinika za onkologiju, tako da je to važno. Dakle, jedan od osnovnih problema koji imamo danas globalno, kao što imamo problem kad je u pitanju ekonomija i razlike u bogatstvu i kvaliteti života u nekim od zemalja, tako je pitanje i dostupnosti lijekovima. Dakle, mi danas imamo niz lijekova koji su, kako i anglosaksonci zovu life saving drug, i dakle lijekovi koji bukvalno spašavaju ljudske živote. Nažalost, uslijed liberalnog kapitalizma njihova cijena je identična u zapadnoj Europi, u istočnoj Africi, jugoistočnoj Aziji itd. Tako da je njihova dostupnost, nažalost, apsolutno i vrlo nepravedno nejednaka. Svi se trudimo da to ispravimo, takva je situacija u Bosni i Hercegovini danas. Nažalost, način na koji ćete biti liječeni i uspjeh liječenja pacijenata s malignim bolestima i karcinomom dojke jako ovisi o tome u kojoj ste zemlji rođeni, čiji pasoš imate, kakav je ekonomski status te zemlje. Mislim da je to nešto što je užasavajuće i da se svi trebamo jako puno potruditi da tu nepravdu ispravimo i da liječenje malignih bolesti postane univerzalno pravo za sve ljude koji žive na našoj lijepoj planeti. Uloga ili odnos liječnik pacijent je vjerovatno jedan od, ako ne i najbitnijih segmenata ukupne skrbi o našim pacijentima, jer velika većina njih nije svjesna vaših referenci u tom nekom medicinskom kontekstu, nego vas cijeni po tome kako ste sa njima razgovarali, koliko ste ozbiljno shvatili situaciju u kojoj se oni nalaze, koliko ste spremni biti empatični, podijeliti sa njima neka svoja iskustva i dati im do znanja, što je po mom skromnom mišljenju najvažnije, da vam je stalo i da je borba koja ih čeka u kontekstu njihovog fajta s malignom bolešću nešto što je i vaš problem, nešto što i vi učestvujete direktno, tako da držim da je to iznimno važno i da se vještinama toga treba početi od ranih dana fakulteta i kontinuiranom edukacijom, pogotovo ljude koji rade u onkologiji i nekim drugim high risk zanimanjima u kojemu je udjel uvijek vrlo ozbiljan i kompletan, dakle pojačati i time podići razinu kvalitete njege tih naših pacijenata. Drugi dio pitanja vezan je za kliničke studije. Mi smo kao kuća i klinički centar uopće prepoznati vjerovatno kao jedan od regionalnih lidera kad su u pitanju klinička istraživanja. Ja ovdje hoću vrlo transparentno da naglasim važnost toga i da naglasim da sve ovo dobro o čemu ja govorim već 10 ili 15 minuta može biti i desilo se zahvaljujući provedbi dobrih kliničkih istraživanja. Dakle, vi danas imate u medicini pojam koji se zove evidence-based medicine, dakle medicina koja je bazirana na dokazu. Taj dokaz podrazumijeva dizajn i provedbu dobrog kliničkog istraživanja i zahvaljujući tome, kao što sam rekao, u zadnjih 10 ili 15 godina svjedočimo revolucionarnim rezultatima i pozitivnim pomacima u liječenju prije svega karcinoma dojke. NCCN kao krovna organizacija Američkog udruženja onkologa koja pravi vodiče koji se koriste u cijelom svijetu i po kojemu evo i mi na našoj klinici dijagnosticiramo i liječimo karcinom dojke, kao prvu i optimalnu opciju u tretmanu svih malignih bolesti preporučuje participaciju u kliničkom istraživanju. Prema tome, moja preporuka koju bi ponovio i pred svojim najvoljenijim je da, ako ste u prilici, dobro razmislite, jer mislim da je to u ovom trenutku najoptimalniji način liječenja, pogotovo malignih bolesti sa lošijom prognozom ili malignih bolesti u kojemu nemamo toliko uspješnih projekata kao što je to karcinom dojke. Najnovija istraživanja tiču se onoga što sam rekao na početku. Dakle, mi smo konačno u stanju prepoznati specifične receptore ili mutacije pojedinih gena ili karakteristike koje maligne ćelije pa samim time i tumore razlikuju
od onoga što se dešava u normalnom i zdravom tkivu. Zahvaljujući tome mi smo u stanju projicirati niz novih lijekova koji se tiču konteksta HER2 pozitivne bolesti, hormonski ovisnog karcinoma dojke sa CDK4/6 inhibitorima, korištenja imunoterapije konačno kao optimalnog pristupa u tretmanu trostruko negativnog karcinoma dojke. Dakle, bezbroj je tih primjera i mi pomičemo granice. Mi po prvi puta jesmo u stanju nekim pacijentima i sa metastatskom bolešću ponuditi mogućnost konačnog izlječenja, što je nešto o čemu smo mogli sanjati prije 10 ili 15 godina. To je jako teško, strateško pitanje. Ja nisam siguran da ga puno ljudi u svijetu u ovom trenutku zna tačan odgovor, ali sve ovo što sam rekao, mislim da se mi približavamo situaciji u kojoj ćemo vrlo brzo za svaki pojedinačni tumor i za svaku osobu koja taj tumor nosi imati vrlo visoko specifičnu terapiju koja će biti, ponavljam, karakteristična za taj tumor i za domaćina koji ga nosi i da kompletna onkologija ide u tom pravcu da se ta količina informacija strelovitom brzinom širi i da mi polako ulazimo u problem kako ih procesuirati prije svega, a s druge strane kako optimizirati njihovo korištenje. Dakle, očekujem visoko specijaliziranu onkološku skrb koja će unutar jedne bolesti kao što je karcinom dojke vjerovatno vrlo brzo u jednom trenutku imati 120 ili 150 potencijalno aplikabilnih molekula koje mogu radikalno, revolucionarno poboljšati rezultate našeg liječenja. To je divno pitanje. Ja hoću da kažem da smo mi kao klinika prva u jugoistočnoj Europi koja je, zahvaljujući razumijevanju kantonalnih vlasti, dobila grant u kojem mi pokušavamo napraviti softver koji će koristiti umjetnu inteligenciju sa ciljem poboljšanja liječenja nekih grupa naših pacijenata. Dakle, prvi u jugoistočnoj Europi. Također smo vrlo blizu potpisivanja ugovora s jednom velikim talijanskim istraživačkim centrom koji je jedan od pionira tih istraživanja i vrlo smo ponosni na to. Dakle, da bi približio pučanstvu koji me gleda šta je i zašto je važna vještačka inteligencija, prije 3 ili 4 godine mi smo putem Reuters istraživanja saznali da se u onkologiji kao nauci kompletan, dakle 100% količina podataka koji važi 1. januara 2023. izmijeni u narednih 6 mjeseci. Dakle, praktički govoreći, ono što je važilo 1. januara 2023. 30. juna više ne važi. U samo 5 godina, i to je vjerovatno najintenzivniji količina i proces razmjene, odnosno izmjene krucijalnih informacija u jednoj grani medicine. U prošlih 5 godina duljina tog perioda je 2 mjeseca. Dakle, unutar 2 mjeseca sve ono što sam mislio da znam 1. januara praktički više ne važi. Naravno da nijedan ljudski mozak i nijedan normalan čovjek to ne može procesirati i naravno, kao što sam već rekao, da je rezultat toga da u jednom trenutku mi nećemo biti, ako već nismo, sposobni da optimiziramo sva ona znanja koja imamo i da ih na najbolji mogući način apliciramo prema našim pacijentima. U kontekstu toga korištenje artificijalne ili vještačke inteligencije je nešto što može dalje doprinijeti iznimnoj kvaliteti liječenja naših pacijenata i moja procjena je da će to biti standardan pristup u njihovom tretmanu narednih 5 ili 10 godina. Dakle, taj proces testiranja koji se zove Next Generation Sequencing, dakle sekvenciranje gena i određivanje optimalne terapije na osnovu te informacije je prvi ili drugi korak u tom procesu. Vrlo brzo ćemo i liječenje kao takvo, odnosno eventualno
učešće u različitim vrstama kliničkih istraživanja koristi vještačku inteligenciju, jer je ona u tom kontekstu jednostavno brža, bolja i inteligentnija nego mi. Nama će moja procjena ostati ono o čemu smo pričali na početku, a to je nešto što mašina ne zna i ne umije još uvijek, a to je proces transfera emotivnog s pacijentom, pružanje podrške u njegovoj borbi itd. Tako da rezultati će biti bolji i kako će to izgledati, to ćemo vidjeti i vi, a i ja s vama. Ja sad ne znam, ja sam otkako radim ovaj posao vrlo proaktivno orijentirani mythbuster, ja te mitove šta god me pitaju od toga da li smiju farbat kosu ili smiju se voziti u tramvaju i tako dalje, pokušavam razvijati. Dakle, moja osnovna postavka vezana za to koja vjerovatno to rješava, mi smo onako kulturološki recimo vrlo vezani za hranu, pa ne postoji niti jedan pacijent koji mene ne pita o načinima ishrane tokom trajanja liječenja i u procesu praćenja nakon završetka aktivnog liječenja i moja preporuka je naravno vrlo jasna, da se treba zraniti kravo, da treba izbaciti ono što svi znamo da je loše, a to je bijeli šećer, bijelo brašno, hemijski procesirana hrana, ali da nam to može pomoći, ponavljam, u procesu liječenja i provedbe cijeloga toka, jer ishrana kao takva nije fundament determiniranja maligne bolesti, jer incidenca maligne bolesti je identična kod zeca i kod vuka, oni se hrane apsolutno diferentno. Dakle, zdrava ishrana, ono što je gral u onkologiji je činjenica da fizička aktivnost godi i pomaže, da reguliranje tjelesne težine također vrlo značajno smanjuje mogućnost od nastanka malignih bolesti u nizu oboljenja, neizlaganje štetnim toksinima koliko god to možemo kontrolirati, nažalost sve manje i manje i tako dalje. Ono što hoću da istaknem da je tih mitova sve manje i manje zahvaljujući i educiranosti pacijenta. Danas je znanje vrlo dostupno, rekao sam već, maestralnu ulogu u svemu tome su odigrala i udruženja oboljelih od malignih bolesti i udruženje naših žena oboljeli od karcinoma dojke, tako da eto, uz neku koordinaciju, vrlo aktivnu suradnju, mitovi nestaju jer nam ne trebaju, mi trebamo biti normalno, civilizirano društvo koje je okrenuto prema suvremenoj, modernoj medicini, zasnovanoj na dokazima iz dobro dizajniranih i provedenih, etički provedenih istraživanja i trudi se da dosegnemo onu kvalitetu koju imaju vodeće klinike u zapadnoj Europi, Americi ili Japanu. To je dobro pitanje. Moji pacijenti to znaju, a evo da podijelim i sa onim koji me ne poznaju. Ja nakon 35 godina bavljenja ovim poslom, dakle ja sam od prvog dana svoje praktičke medicinske karijere u onkologiji, ja taj posao još uvijek volim i vjerovatno velika većina mojih pacijenata to osjeti i to je nešto što ljudima treba i pomaže kad se nađe ili sudari sa dijagnozom. Znate, karcinom dojke je, pogotovo dijagnosticiranje njega kao bolest, jedan vrlo stresan životni događaj. Vi se probudite jedno jutro, ništa vas ne boli, ništa vas nije pripremilo, sjednete u auto, odete na neku kliniku ili u neki medicinski centar i neko koga ne poznate baš dobro vam kaže da imate karcinom. To je iznimno velika psihološka trauma i evo, ja sam pored znanja onkološkog svoj život, svoju karijeru posvetio tome da pokušam pomoći ljudima ili ženama prije svega koji imaju tu vrstu dijagnoze da to prebrode i da žive svoj život normalno kao što bi ga živjeli da su rođene i liječene negdje drugo. Ja sam prije svega jako ponosan u tih 35 godina na sve one žene koje sam ikad susreo i koje su bile moji pacijenti na ovaj ili na onaj način. Evo, koristim priliku da im se zahvalim, da kažem da ponavljam, taj posao meni predstavlja zadovoljstvo još uvijek prije svega zahvaljujući.